Baka i djed Kišur ovršeni su za 100.000 kuna. Obveza bake i djeda umjesto roditelja koji ne uzdržava svoje dijete uvedena je u obiteljski zakon 2003. a propisana je zakonom iz 2015. Sindikatu umirovljenika javlja se sve više starih osoba zbog presuda prema kojima su dužni uzdržavati unučad, premda sami uz male mirovine teško žive. Slavici i Josipu Kišur prije nekoliko je godina sin poginuo u nesreći. Iza sebe je ostavio troje djece. Iako su Slavica i Josip željeli vidjeti unučad, zbog složenih obiteljskih odnosa to nisu mogli. Slavica je ipak odlučila nešto poduzeti. Dolazili su prije i onda je to prestalo. Ja sam mislila da djeca imaju pravo, pa sam ušla na socijalnu skrb da mi ovaj napiše prijedlog da zahtjev za djecu da smijemo viđati unuke. I to sam predala u Sesvete na sud, sam predala, a u Sesvetama su to odnijeli. Poslije došla parnica i za djecu odmah je došlo da mi moramo plaćati alimentaciju. I tako je od želje da vide unučad priča za ovo dvoje umirovljenika krenula u posve neočekivanom smjeru. Angažirali su odvjetnika koji je nakon svake sudske presude morao uložiti žalbu jer prema obiteljskom zakonu, ako roditelji ne mogu, baka i djed su dužni uzdržavati unuke. Prema posljednjoj odluci suda, Josip svakog mjeseca treba izdvojiti 900 kuna. Uz početno dugovanje iz 2015. koje je iznosilo 68.000 kuna i troškove zateznih kamata, nedavno im je zbog alimentacije za unuke stigla ovrha na 100.000 kuna. I da sad mu može ostali bez sina, ostali bez mirovine. I na koji način? Recimo, mi se sad još ovdje ovako vrtimo. Da se nešto dogodi. Kućemo mi u koju ustanovu, svugdje treba platiti, s čim ću platiti? Je li zaista moguće da se od ovo dvoje umirovljenika s malim mirovinama očekuje da se brinu o troje unučadi i još im se priljepi ovrha? Pita se odvjetnička praksa te udruga Blokirani. Na ovom se slučaju poručuju najbolje vidi sva apsurdnost hrvatskog pravosuđa. Obzirom da baka ima mirovinu od 1500 kuna, a djeda od 3400 kuna, oni nikako nisu u mogućnosti ne samo kvalitetno servisirati svoj život, već nemaju nikakvih mogućnosti da bi plaćali i alimentaciju za svoju unučad. U onim slučajevima u kojima bi djed i baka ugrožavali time svoju vlastitu egzistenciju, naravno da takva obaveza ne bi trebala biti osnovana, nego bi država trebala preuzeti obavezu uzdržavanja takvog djeteta. Obiteljski je zakon s konstantnim izmjenama i dopunama loše rješenje za građane, poručuje odvjetnik Nenad Škare. Jedna od spornih odredbi je upravo odredba gdje se propisuje obveza djedova i baka. Sudovi tu su najmanje krivi zbog donošenja takvih presuda. Zakonodavac je onaj koji treba razmišljati o tome kakve zakonske odredbe donosi. U resornom ministarstvu prebacuju lopticu. Ministarstvo je svjesno da pojedine bake i djedovi čija punoljetna djeca ne plaćaju uzdržavanje imaju dosuđenu ovu obvezu, čime može biti ugrožena njihova egzistencija. No odluke o obvezi uzdržavanja bake i djeda donosi sud. Tko je odgovoran, sud ili zakonodavac? Slavici Kišur nije bitno. Ona i Josip moraju smisliti kako preživjeti s ovrhom od 100.000 kuna. Ko može shvatiti nekome uzeti, jednome uzeti, a drugome dati? Ja ovo pozdravljam, ja to čujem na televiziji. U Slavoniji zapošljavaju žene da zbrinjavaju starije osobe. A što s nama rade ovdje? Kako se sudovi u presudama vode slovom zakona, u resornom ministarstvu ipak poručuju da će u postupku izrade nacrta prijedloga novog obiteljskog zakona uzeti u obzir primjedbe, ali vodeći računa o dobrobiti djeteta. A upravo se obiteljski odnosi još više narušavaju te su dodatan stres djetetu ako bake i djedovi moraju plaćati alimentaciju, a nemaju od čega. Poručuju sindikatu umirovljenika. Imamo primjere u Austriji, Njemačkoj, Švedskoj i Italiji gdje država sama jamči privremeno uzdržavanje. U Češkoj, Danskoj i Finskoj to recimo prebačeno na lokalnu razinu.
Ostale zemlje imaju posebne fondove koji su namijenjeni za uzdržavanje djece ako to roditelji nisu u mogućnosti. Model koji ima Hrvatska, smatraju mnogi, neodgovoran je. U Europi ne postoji ni jedan pravni mehanizam koji bi omogućio nešto tako što se dogodilo u Hrvatskoj. Država ovdje svakako nije socijalna ako želi zaštititi jednu skupinu svojih građana na uštrb druge. Slavica i Josip se nadaju da će u nacrt prijedloga novog obiteljskog zakona biti uvršteno ograničenje u okviru imovinskog cenzusa, jer je postojeća odredba u najmanju ruku dvojbena. Na posljednju sudsku odluku uložili su još jednu žalbu.